Dobar dan, draga djeco. Dobrodošli na veseli čas fizike za učenike 8. razreda osnovne škole. Danas nam je veseli čas i danas ćemo raditi ponavljanje. Dakle, nećemo učiti ni jednu novu lekciju, već ćemo vidjeti i provjeriti koliko smo toga učili i naučili u toku ovog polugodišta. Najprije ćemo krenuti sa onim što smo prvo radili, a to je bilo ponavljanje iz 7. da vidimo koliko se sjećamo pojma sile, dakle sile kao fizikalne veličine. Rekli smo da je sila određena s tri elementa. Određena je naravno brojnom vrijednošću, jer svaku fizikalnu veličinu moramo izmjeriti i ima svoju određenu brojnu vrijednost. Međutim, pošto je sila vektorska veličina, ona je određena također pravcem, da li se nalazi po horizontalnom pravcu ili po vertikalnom pravcu i tako dalje. I naravno, čim govorimo o pravcu, govorimo i o orijentaciji po samom pravcu. Govorimo o smjeru. Dakle, ako znamo da se sila prostire po horizontalnom pravcu, da li je ta sila usmjerena na desnu ili lijevu stranu? A onda smo također ponovili kako možemo sabrati dva vektora. Imamo dva pravila, nadovezivanje i pravilo paralelograma. A onda smo također dalje govorili o tome šta se dešava kada imamo više sila. Na primjer, ako na ovaj autić djeluje ovaj drugi autić, a ja ga guram s ove strane, dakle imamo dvije sile koje djeluju. Šta se onda dešava? Onda nalazimo rezultantnu silu ili rezultujuću silu, koja je dakle kombinacija ove dvije, odnosno kažemo to je sila čije djelovanje može zamijeniti pojedinačna djelovanja sila koje djeluju na to neko tijelo. I naravno te pojedinačne sile nazivamo komponente. Odnosno, kada hoćemo da nađemo tu rezultantnu silu, sam taj postupak nalaženja se naziva slaganje sila. A kao što imamo slaganje, imamo i razlaganje. Ako jednu silu hoćemo da razložimo na njene neke komponente, onda to radimo po osama koordinatnog sistema. A kad govorimo o djelovanju sila, čim neka sila djeluje na neko tijelo, ona uzrokuje da se to tijelo kreće. Pa smo i mi na ovim časovima učili šta je to mehaničko kretanje. Rekli smo da tijelo se kreće, dakle možemo konstatovati da se ono kreće, ako mijenja svoj položaj u odnosu na neko drugo tijelo. Ja, na primjer, sam trenutno statična, ali u odnosu možda na neko drugo tijelo, u odnosu na mjesec i tako dalje, naravno da se krećem zajedno sa planetom Zemljom. S druge strane, ja se sada zaista krećem zato što sam pomična, mijenjam svoj položaj u odnosu na ovaj sto, na našu jelku i tako dalje. U svakom slučaju, budući da neko tijelo se isprva čini da se kreće, a onda u odnosu na nešto drugo se čini da se ne kreće, možemo reći da zapravo kretanje je relativno. A čim je kretanje relativno, pa i mirovanje je relativno. Tako da kažemo da imamo relativno mirovanje i relativno kretanje. A sve ovo što smo do sad govorili o kretanju, sve to učimo iz jedne podoblasti fizike koja se zove mehanika. A sama mehanika se dijeli opet na neke usko orijentirane oblasti kao što su statika, kinematika i dinamika. Govoriti o kretanju znači govoriti o pređenom putu. Ako smo se kretali, koliki smo mi to put prešli? Pa smo zato učili šta je to prijeđeni put. Rekli smo da je to izmjerena dužina putanje koju je tijelo prešlo naravno u nekom određenom vremenskom intervalu. To nam je osnovna fizička veličina, dakle možemo reći neka dužina, jel da? I ona se izražava u metrima. A onda smo učili nešto što je slično prijeđenom putu, samo se drugačije zove i nije baš isto. A to je pomak. Kaže, pomak je vektor koji spaja početni i krajnji položaj kretanja tijela u određenom vremenskom intervalu. Što bi to značilo? Ako pogledamo ovaj autić, on je prešao određeni put, međutim njegov pomak je udaljenost od početnog položaja prednjih guma do naravno konačnog ili krajnjeg položaja prednjih guma. A onda smo govorili da u fizici ove neke veličine možemo i grafički predstaviti. Dakle, jedna fizička veličina zavisi od druge i onda to predstavljamo grafikom. Dakle, kako ako se jedna povećava, da li će ta druga da raste ili se smanjuje. I onda smo rekli da ako prijeđeni put u zavisnosti od vremena predstavljamo jednom horizontalnom linijom, to znači da se ništa ne mijenja. Dakle, jedna ravna linija, horizontalna, označava statičnost. Kako vrijeme prolazi,
prolazi prijeđeni put, evo na ovoj slici, uvijek je jednak 2. No, ako sada put u vremenu predstavljamo jednom pravom, ali kosom linijom, znači pod nekim uglom u odnosu na horizontalnu osu, dakle vremensku osu, to znači da se put mijenja, ali put se mijenja ravnomjerno. I kad smo govorili o tom putu, vrlo je važno kako mi prelazimo taj put, da li ga prelazimo brže ili sporije. I veličina koja opisuje kako mi prelazimo taj put se naziva brzina. Pa smo učili šta je to srednja putna brzina. Rekli smo da je to omjer ili količnik prijeđenog puta i naravno vremena u kojim se to desilo. A mjerna jedinica kojom izražavamo brzinu jeste metar po sekundi. No često čujemo i kilometar po satu, pa smo pokazali kako to možemo pretvoriti kilometre po satu u metre po sekundi. Do sad smo spominjali kretanje i brzinu. Koja je veza između kretanja i brzine? Pa upravo na osnovu brzine možemo odrediti koje su vrste kretanja. Ako se uvijek krećemo jednom te istom brzinom, dakle konstantno se krećemo, konstantnom brzinom, ravnomjerno, kažemo da je kretanje ravnomjerno ili jednoliko. No, ako malo povećamo našu brzinu ili malo usporimo, tada naša brzina se mijenja i kretanje više nije ravnomjerno, već je promjenljivo. Prema tome, tako dijelimo kretanja prema brzini. A ako se ta brzina mijenja, dakle ako se brzina povećava ili smanjuje, opet ima jedna fizička ili fizikalna veličina koja nam govori o tome kolika je promjena brzine. Ta veličina se naziva ubrzanje. Prema tome, ako je ubrzanje nula, znači da nema promjene brzine, pa je kretanje konstantnom brzinom, dakle ravnomjerno. No, ako je ubrzanje veće od nule, znači da je brzina sve veća i veća, pa ubrzavamo. A ako je ubrzanje manje od nule, znači da se brzina smanjuje. Govoriti o ubrzanju ne možemo, a da ne spomenimo i ne govorimo o sili. Silu smo spomenuli već na početku, pa smo rekli da je sila fizikalna veličina koja je izvedena fizička veličina i mjerna jedinica je Newton. A koja je to veza između sile i ubrzanja? To smo radili kada smo učili dinamički opis kretanja, pa smo rekli da je sila jednako masa puta ubrzanje. Ali ovdje je vrlo važno naglasiti da sila koju spominjemo jeste rezultujuća ili rezultantna sila. Znači to nije jedna sila koja djeluje na tijelo, nego je to rezultanta svih sila koje djeluju na tijelo. Budući da je sila vektorska veličina, onda je možemo zapisati u vektorskom obliku. A upravo ovaj vektorski zapis naše rezultantne sile izgleda ovako. Jer smo rekli da je to rezultujuća sila, znači predstavlja vektorski zbir svih pojedinačnih sila. Dakle, proizvod mase i ubrzanja jednak je sili koja je uzrokovala promjenu stanja kretanja tijela. Upravo ova jednačina F jednako M puta A je osnovna jednačina kretanja. A govoriti o kretanju ne možemo da ne govorimo o zakonima kretanja. Koji su to zakoni u prirodi koji nam opisuju i govore kako se mi to krećemo? To su tri Newtonova zakona kretanja, a onda često sam govorila da se spominje, kaže, četvrti Newtonov zakon, ali to nije četvrti Newtonov zakon, to je zakon gravitacije. Kad je riječ o ovom prvom Newtonovom zakonu, to je jedan zakon koji često ne izražavamo preko formule, već kažemo da je to zakon inercije. To nam je prvi zakon mehanike. I ovaj zakon kaže da će svako tijelo ostati u stanju mirovanja ili stanju ravnomjernog pravolinijskog kretanja sve dok na njega ne djeluje neka sila koja će mu promijeniti to njegovo stanje. Pa ako je tijelo mirovalo, pokrenut će se. Odnosno, ako se kretalo konstantnom brzinom, sada će da ubrza ili uspori. I onda dolazimo do drugog Newtonovog zakona koji nam upravo govori o tim promjenama. Prema tome, taj drugi Newtonov zakon se tiče promjene količine kretanja, to je impuls, dakle promjene impulsa u vremenu. I kažemo da intenzitet sile koja djeluje na to neko tijelo je jednak naravno brzini promjene impulsa tijela. I onda to ovako možemo iskazati u obliku definicije.
A poslije drugog, naravno, ide nam treći Newtonov zakon. Treći je možda i najjednostavniji i najlakši za zapamtiti i usvojiti, jer kaže sila akcije je jednaka sili reakcije. Odnosno, ovaj zakon često nazivamo i zakon akcije i reakcije, jer svaka akcija izaziva i reakciju. I dolazimo samim tim do četvrtog zakona, ali rekli smo to ne kažemo da je četvrti, već zakon gravitacije, koji nam govori o gravitacionoj sili. Naime, svaka dva tijela u prirodi koja imaju masu, ta se tijela gravitaciono privlači, jer je gravitaciona sila uvijek privlačna sila. I ta se sila izražava upravo formulom koju možete vidjeti ovdje. A kad govorimo o toj gravitacionoj sili, gravitaciona sila je zapravo, evo ako govorimo o našem položaju na planeti Zemlji, jednaka težini. No težina nije isto što i masa i o tome smo više puta govorili, jer masa je osnovna fizička veličina, a težina je izvedena. I onda smo rekli da zapravo veza između težine i mase jeste gravitaciono ubrzanje, koji iznosi 9,81 metar po sekundi na kvadrat, ali nije uvijek toliko, nije uvijek isto jer zavisi gdje se mi to nalazimo na planeti Zemlji. Dakle, zavisi od udaljenosti od centra, od središta planete Zemlje do našeg položaja. I onda šta je to što uzrokuje da se mi, dakle da stojimo na Zemlji, ako skočim moram pasti i tako dalje, šta je to što to uzrokuje? Pa upravo gravitacija. I zato smo govorili o slobodnom padu, o kretanju, dakle bez početne brzine. Ako ispustim ovo vozilo, ono će slobodno padne. Formule koje smo tu koristili su one iste za jednako ubrzano kretanje, samo što smo umjesto s koristili y i umjesto a smo koristili g, jer se radi o gravitacionom ubrzanju. Naravno, slobodan pad je kretanje bez početne brzine, pa formula izgleda ovako. I naravno, visina se računa na ovaj način. A ako hoćemo da izračunamo brzinu kojom tijelo pada, ona se računa pomoću formule, dakle nema početne brzine, pa je formula čisto g puta t. E sada ako bismo htjeli da vidimo, na primjer imamo ovu našu jelku i na jelci imamo dosta nekih naših kuglica koje su tu lijepo ukrasile ovu jelku. A ako bi slobodno pala ova kugla sa jelke, moramo, dakle ako hoćemo da izračunamo, znači kojom će brzinom da padne, treba nam visina sa koje je kuglica pala. Dakle, mjerimo ovu visinu i visina je otprilike 40 cm. Dakle, ako znamo visinu sa koje kugla pada, onda ćemo to uvrstiti u našu formulu. Evo na koji način. Dakle, to smo već napisali na tabli. H jednako gt na kvadrat polovina. Prema tome, ako znamo visinu, znamo i vrijeme. A ako znamo vrijeme, vrijeme možemo uvrstiti u formulu za brzinu, dakle t puta gravitaciono ubrzanje, i zaista ćemo dobiti brzinu kojom je kugla pala na stol. Dakle, fiziku možemo primijeniti u svim situacijama u kojima se nalazimo, pa i u novogodišnjim prilikama. A ono što smo dalje učili i radili jesu opet neke, ajmo reći, prilike u kojima smo sada, evo u zimskim uslovima, govorili smo o trenju. Rekli smo da trenje se ispoljava u vidu tih nekih otpornih sila koji djeluju uvijek u suprotnom smjeru od smjera kretanja. I onda kad smo govorili o trenju, govorili smo zapravo o silama trenja. Pa smo rekli dakle, da sile trenja su uvijek usmjerene u suprotnom smjeru od smjera kretanja. I označavali smo ih velikim štampanim slovom F. I u ovom dakle, indeksu smo imali tr. Matematički, kada govorimo o sili trenja, rekli smo da je to mi puta dakle, normalna sila. Sila reakcije podloge na kojoj se tijelo nalazi. Ako se pak tijelo nalazi na jednoj ravnoj podlozi, onda je ta sila reakcije podloge jednaka čisto toj gravitacionoj sili, odnosno težini tijela. I onda smo ovo polugodište završavali jednom lekcijom koja se odnosila na pritisak. Rekli smo da je pritisak odnos sile i naravno površine na koju ta sila djeluje. Dakle, to smo računali kao P jednako F kroz S. Pa smo spominjali šta je to hidrostatički pritisak, dakle pritisak u tekućinama, tečnostima, i rekli smo da se ovako računa kao rho gh.
I onda smo spomenuli pritisak koji nije u tekućinama, nego u gasovima koji miruju. I onda se računa na isti način. Normalni atmosferski pritisak se spominje često u vremenskim prognozama, pa smo ga i mi ovdje obrađivali. I time smo završili, dakle, ovo polugodište. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i družimo se i u sljedećem polugodištu.